Prevaren vuk. Uzalud je gladni vuk tražio sebi plijen. Nigdje ništa ne mogaše naći. Najednoć čuje gdje ga netko njegovim imenom zove u nekoj seljačkoj kolibici. Znatiželjan što se o njemu govori, stade pod prozor i sluša. Isobe je čuo kako se mati grozi svom nevaljalom djetetu. Ako nećeš biti dobar, poješće te vuk. Baš dobro da sam tu, pomisli vuk i počeka dok ga zovnu. Prođe 1 sat, pa drugi, a mati ne ispuni svoje grožnje. Međutim je dijete opet postalo mirno i vuk čuje kako mu mati ljubezno reče: sad ti vuk ne smije ništa nažao učiniti i kad bi došao, mi bismo ga već dobrano namlatili. Razjaren vuk ode srdito što je bio tako lakovjeran. Nemoj nigda takvim ljudima pouzdanje davati, koji čudi prevrtljive riječi neće držati.